Hilbertov 10. problem zahtjeva algoritam da utvrdi ima li Diophantova jednadžba neko rješenje u cijelim brojevima. Robinson je počela istraživati metode za ovaj problem 1948. godine dok je bila još u randu. Njezin je rad na Diophantinovoj eksponencijalnoj reprezentaciji i njezinoj metodi upotrebe Pilove jednadžbe dovelo je do AR hipoteza 1950. Dokazivanje ove hipoteze bilo bi središnje mjesto za konačno rješenje. Njezine istraživačke publikacije dovele bi do suradnje sa Martinom Davisom, Hilary Putman i Jurijem Matijaševićem. Godine 1950. Robinson prvo poznaje Martina Davisa, tada instruktora na sveučilištu, pokušavajući pokazati da su svi setovi sa imovinom bile diophantine za razliku od Robinsovog pokušaja prikazivanja za nekoliko posebnih setova. Robinson i Davis započeli suradnju 1959. Kasnije im se pridružila Hilary Putman, a zatim su pokazivali da su rješenja Goldlocksove jednadžbe ključna za Hilbertov 10. problem. 1970. problem je riješen negativno, to jest pokazivali su da ne postoji takav algoritam. Kroz 1970. Robinson je nastavila suradnju sa Matijaševićem na jedan od njihovih rješenja koje tvrdi postoji konstanta n, tako da s obzirom na Diophantinu jednadžbu sa bilo kojim brojem parametra i bilo kojim brojem nepoznanica, jedna jednadžba se može učinkovito transformirati u drugu s istim parametrima, ali u samo n nepoznanicu. Tako da su obje jednadžbe riješive ili nerješive za iste vrijednosti parametra. Nakon što je Robinson riješila Hilbertov 10. problem, Saunders Mac Lane nominirao ju je za Nacionalnu akademiju znanosti. Alfred Tarski i Jerzy Neyman također su odletjeli u Washington kako bi dalje objasnili NASA zašto je njezin rad toliko važan i koliko je ogromno doprinio matematici. 1985. godine bila je prva matematičarka koja je izabrana u Nacionalnu akademiju znanosti.